pobjede, znalo su jednostavno kako da nas pobijedi, dva puta su još dogovorili, zabili dva gola, dva se nazad golove. I sigurno sve što je kolega rekao, bili su čvršći u bijelima, više želje, više htjenja i tu ih je na gradu. Kad god se lomilo, otišao je nam kontra stranu slobodi, ali ja uvijek kažem da to je zaslužiš ili ne zaslužiš, očigledno da mi to danas samo neko puta ne sam ispred zaslužili nečim. Ali evo, to je život kako smo bili dobili, ono što se dešavalo iza nas, ima tako mjesec dana i euforija samo bila sa Europu. Bili smo na zemlji, ne smijemo nisam pasti i jednostavno prije svega to da će nam doći ova situacija da smo sljedeći utakmice imamo 7 dana, da konačno prije svega malo se i osvježimo i napravimo neki trening. Zadnji mjesec dana ne treniramo faktički samo igramo utakmice i osvježavamo se. I normalno to smo htjeli, ali definitivno ostalo je kraj, da se još jedno čestiti i slobodni kažem. Znali su kako pobijediti, pobijedili su o kotinaži, kažem, sve se nekako imati kako ne treba, i on je samo to ne treba u kontra smjeru, ali opet kažem, to se zaslužuje, ne zaslužuje. Če da vas brine, osim evidentno humora, ako se sjećamo, 18 dana, 5 utakmica, to je previše humor evidentan, ima li još nešto da pa dobro, ima evidentno da dosta igrača nije u formi, nije na onom nivou na kojem su bili i danas kad smo napravili izmjene gdje smo pokušali da damo prema naprijed nešto od 5 izmjena, faktički samo možda ajmo reći jedna ili dvije nešto smo dobili. Onda imamo još i 5, kad se oči protiv nas u 70 minuta zajednički da se povrijedi, jednostavno natjerao sam ga da uđe unutra samo da stoji gdje li traži izmjena, iskoristili smo 5 izmjena. I prestaje do kraja utakmice čisto da evo riveže stopere da bi neko bio unutra. To je tako, sve kad ide i sve nekako kako ne treba. Jednostavno moramo u glave probati bit se individualno na većem nivou, a i onda timski. Evo nekako, gospodine Dudiću, splet nesretnih okolnostima, tu je eventualno traženje da nam ispada iz Europe. Međutim, da li nekako današnja utakmica može biti signal klubskog rukovodstva, da je nešto više, da bi morali kvalitetni igrač na nekim pozicijama? Pa evo, došli smo nam dva igrača, tako da sigurno da će pojačati roster u nastavku prvenstva. Vidimo i sami na nekim situacijama, smo pozicijama deficitarni, prije svega na Eurogomanskoj nismo ništa dobili. Tu jednostavno imaš strah, protiv dođe do gola da će primiti gol, nažalost to se tako i desi. Šta je tu, imamo što imamo, završeni prelazni rok, imamo i opet dobru ekipu, imamo tu sklop dobrih igrača, sigurno da ćemo sa Decom i sa Marijom Savićom ćemo dobiti još jedan dodatni kvalitet, pogotovo sa Savićom koji ide 21 godine, on zaista tu mogu mučiti. Danas sam bio primoran da izvršim ranije izmjeru što inače ne radi. Kako su forme među njih dvojice? Pa, vezom će se sutra tek priključiti, ali sa učinom, što sam vidio za dva treninga, mislim da možda već imamo pravo konkursa za